Na Vrhovnom sudu Federacije održan je pretres u predmetu ubistva Denisa Mrnjavca. Podsjetimo, Vrhovni sud je prethodno poništio presudu kantonalnog suda u slučaju Lelović i Talić, na koju su žalbu uložili i tužilac i odbrana. Kao razlog poništenja navedena je povreda kaznenog postupka. Obrana optuženih zatražila je danas ponovno svjedočenje AR, koji je bio s pokojnim Denisom u trenutku ubojstva. Kao razloge su naveli to što nisu imali uvid u zapisnik, te audio i video zapis o njegovom svjedočenju na kantonalnom sudu. Tužiteljstvo se međutim protivilo ponovnom svjedočenju, obrazlažući to činjenicom da je AR u svojstvu ugroženog svjedoka, te da je od ubojstva Denisa Mrnjavca duboko traumatiziran. Zahtjev je ipak prihvaćen, te će AR ponovno svjedočiti uz nazočnost vještaka. Sud je naložio i dopunsko vještačenje o uračunljivosti Lelovića i Talića. Obrana je tražila izdvajanje iz spisa iskaza svjedoka tužiteljstva, dva inspektora i policajca prve policijske uprave Sarajevo. Odluku o tome sud će donijeti naknadno. Podsjetimo, Vrhovni sud Federacije poništio je presudu kantonalnog suda u Sarajevu, koji Ademira Lelovića za pomaganje u ubojstvu Mrnjavca osudio na 15, a Berina Talića zbog nasilničkog ponašanja i pomaganja u skrivanju oružja na 4 godine zatvora. Armina Milić, Lelovićeva majka, oglašena je krivom, ali joj nije izrečena sankcija, jer je sud utvrdio da je kao majka pomagala sinu. Idući pretres na Vrhovnom sudu Federacije BiH zakazan je za 8. lipnja.